Koprivnički Ludens teatar otvara novu sezonu. Ove subote premijerno će biti odigrana njihova nova predstava pod naslovom Izbori. Tom su prilikom predstavnici Ludens teatra zajedno s gradonačelnikom Koprivnice Zvonimirom Mršićem održali konferenciju za novinare. Sven Šestak, izvršni producent, naglasio je kako je ovo peta premijera Ludens teatra u 4 sezone, te istaknuo suradnju s poznatom scenografkinjom Dinkom Jeričević. Imamo neki određeni program i prije, između premijere i samog koktela još nešto priređujemo. Tako mislimo da smo po tome jedinstveni što se tiče kazališta u Hrvatskoj. Dođite pa vidite u subotu, bilo bi nam drago. Radnja nove predstave, nastala po tekstu Davida Mameta, odvija se u ovalnom uredu u predizborno vrijeme. Glavni lik je američki predsjednik čiji je rejting najniži dosad i ne može skupiti novac potreban za predizbornu kampanju, pa sa suradnicima pokušava doći do željenog novca. Ja mislim da je jedna poruka koju ova predstava treba prenijeti između ostalog i osvijestiti da, znači, nije samo ono pazite za koga ćete glasati, već prije svega provjerite malo tko su ljudi koji tu kampanju plaćaju, jer između ostalog ti ljudi su oni koji će vladati ovom zemljom. Predstava se, osim izbora, dotiče i tema poput istospolnih brakova, donacija za kampanju i predsjedničkih pomilovanja. Koprivnički gradonačelnik Zvonimir Mršić pohvalio je rad Ludens teatra i naglasio da se njihovim osnivanjem Koprivnica upisala na kulturnu kartu Hrvatske. Ovo što smo dobili sa Ludens teatrom, a to je dakle da se ovdje stvaraju predstave, da ovdje predstave nastaju, da građani svih dobnih skupina mogu sudjelovati u cijelom procesu, od da gotovo, ne i da karikiram, ali gotovo od odabira teksta pa do premijere i onoga što se iza premijere zbiva, je nešto što značajno doprinosi podizanju kulturne svijesti i kulturne razine u gradu Koprivnici. Nakon subotnje premijere predstava će biti izvedena i u nedjelju. Raspored izvedbi, cijenu ulaznice i sve o mogućnostima rezervacije može se saznati na internet stranicama Ludens teatra.